Izaberimo zdravlje, kao što kaže emisija. Evo nas ponovo skupa, isprike za sve one koji su me čekali prošli četvrtak, ali eto, našto se dogodilo pa nisam uspio stići na vrijeme u Križevce i naravno u našu emisiju, našu zajedničku emisiju Izaberimo zdravlje. Danas, kao i svaki puta do sada, osim kad smo imali gosta gospodina Radakovića, prvih pola sata pričat ćemo, naravno kao i do sada, o našim temama koje izaberemo. Često puta mi se uključe ljudi, kao što sam rekao, kroz razgovor i pitaju jel bi nešto, jer ne znaju ovo, ne znaju ono itd. itd. Posljednje vrijeme ima dosta opet priča o tome kako i na koji način rješavati probleme u našim, ajmo reći onako kako kažu ljudi u narodu, u leđima. Znači, bol u leđima, što je izaziva, kako funkcionira i sve ostalo, od prehrane, terapije, masaže, kiropraktike, vježbe, liječenja biljem itd. itd. Dakle, imat ćemo sada jedan sklop emisija vezano isključivo o bolu ili bolima u leđima, a mi ćemo ih onda determinirati na načine kako će to, kako će teći emisija, i kroz taj tijek naših emisija govorit ćemo sve ono što otprilike ja mislim da vam treba reći da bi razumjeli, jer svi kažu vi ste doktor kiropraktike pa pričate o puno stvari, dajte se još malo vratite na to, jer naravno velika većina danas svih, od najmlađih do najstarijih, pati od ili zbog nekakve ili od nekakve boli u nekom dijelu naših leđa. Znači, taj dio sadašnje i svih ostalih emisija, koliko će ih biti ne znamo, bit će vezane isključivo za bol u leđima i kompletna priča o tome što, kako, na koji način je uzrok, i na istu temu naravno što, kako i na koji način se to može spriječiti, odnosno kad je već tu, zaustaviti da degenerira, da ne ide u degeneraciju dalje. I naravno, pošto se mi bavimo prirodnom medicinom, medicinom kakva je od pamti vijeka na ovoj planeti, spominjem često puta kako kinesku, indijsku, naravno i našu tradicionalnu medicinu, iako je naša doslovce bačena u zapičak, sve smeće je nametano na nju i jednostavno nitko ne želi ništa o tome reći, jer, nažalost, tako je to danas, ako se od nečega nema koristi, onda to više nije preko potrebna stvar globalizacije i svega onoga kud nas vodi ovo što imamo danas. Znači, prvi dio emisije će biti bol u leđima, od razno raznih dijagnoza kao što je između ostaloga i osteoporoza, osteohondroza, artritis, artroza, skolioza itd. itd. Drugi dio jest opet na isti ili sličan način dio u kojem vi postavljate pitanja, predstavite se i doslovce samo rečete svoje ime, datum rođenja, da bih ja pokušao napraviti detekciju vašeg energetsko-funkcionalno-patološkog stanja u ovom trenutku, ali naravno i kroz neki period nazad i eventualno za nešto u buduće. Pozivi na koje ćete zvati jest križevački broj, već svima vjerojatno poznat, da ne kažem kao što su to govorili naši profesori i vrapci vani pjevaju o tome, a to je 060-562-562, 060-562-562, od 9:30 se možete uključiti u, naravno, pozive za detekciju. Znači, danas krećemo sa našom temom, a to je bol u leđima, i tu temu ćemo držati tako dugo dok je ne razriješimo. Tako da i sva ostala pitanja kao i do sada uvijek možete
postaviti na moj telefon 099-235-8600 i naravno, kao što smo nekad, sada sve rijeđe, možete korigirati ili sudjelovati u nekakvim korekcijama izgleda naših emisija. Milijuni ljudi iz dana u dan pate od te neizdržive boli u leđima. Tablete, pilule, melemi, balzami, vježbe, pa nekakvi skupovi stvaraju se s ciljem da olakšaju ili spriječe bolesti, slobodne ćemo ih nazvati, reći leđa, bolesti leđa. A operacije na leđima su jedne od najčešćih u kliničkoj praksi. Kiropraktičari, fizioterapeuti, maseri i svi ostali pokušavamo liječiti takve boli. Terapeuti i specijalisti razrađuju razne postupke, sastavljaju savjete za bolesnike ili one koji su predodređeni za ovu bolest. Velika pozornost koja se posvećuje ovoj grupi bolesti potiče nas da proširimo znanja o uzrocima njihovog pojavljivanja kako bi se protiv njih uspješno borili. Danas se stvara strategija za borbu protiv boli u leđima, a liječnici sve više pozornosti posvećuju ne samo na liječenje lijekovima i kirurško liječenje, već i na pravilnu prehranu, fizičku aktivnost i primjenu netradicionalnih načina liječenja. Da ih redom ne spominjemo, jer dosta smo u našim emisijama govorili između ostaloga o svemu što je do sada u ovih 4,5 godina, odnosno skoro 5, bilo rečeno. Ovi aspekti su i bit će detaljno ispričani u ovoj našoj emisiji, koju smo, eto, nazvali, njih nekoliko naravno, bol u leđima. Da vidimo sada kako nešto reći o boli u leđima s točke gledišta anatomije i fiziologije. Jer čovjek malo zna o sebi, jednostavno kad ga zaboli, boli, ne zna gdje, kako, na koji način, osim jedan široki period ili prostor koji zauzima ta bol, koja mu ubija život, radne sposobnosti, zadovoljstvo i sve ostalo. Građa naših leđa je jedna od najsloženijih u anatomiji čovjeka i zato je uzrok boli u leđima vrlo teško dijagnosticirati. Prema podacima iz stručne literature, 85% bolova u leđima se određuje kao idiopatski, to jest njihov uzrok nije poznat. Poznato je samo to da izvori boli u leđima mogu biti različiti i da se bol može pojaviti u najrazličitijim situacijama, pri čemu najčešće iznenada, na primjer, prilikom skoka, naklona ili drugog naklog pokreta kosturno-mišićnog sustava. Unutarnji bolovi u leđima se javljaju kao posljedica mišićnih grčeva, nadražaja živčanih završetaka, prijeloma ili kombinacije nekih, naravno, od tih čimbenika. Muskuloskeletni sustav je ili se sastoji od kosti, mišića, tetiva, fascije, zglobova, hrskavica i omotača unutarnjih organa. Svi ti elementi osiguravaju pokretljivost sustava. Skelet je sustav koštanih i hrskavičnih tvorevina koje čine kostru tijela koji ima funkciju podupiranja i zaštite dijelova tijela od mehaničkih ozljeda te sprovodi čitav niz drugih bioloških funkcija. Koštani skelet je oslonac za ta meka tkiva i mjesto pričvršćenja mišića i nekih unutarnjih organa. Mišići su anatomska tvorevina i uglavnom se sastoje od mišićnog tkiva, čija je uloga pokretanje funkcije organizma, njegovih dijelova i naravno pojedinačnih organa. Razlikuju se glatki i poprečno prugasti mišići. Glatki mišići ulaze u sastav stijenki krvnih žila, kože,
i različitih šupljikavih organa, želudac, cijeva, maternica naravno i neki drugi. Među poprečno prugastim mišićima izdvajaju se srčani mišić i naravno skeletni, svi skeletni mišići. Čovjek ima oko 600 skeletnih mišića, od kojih 140 štite leđa. Jedna grupa mišića leđa je pričvršćena za kralješke sa stražnje strane leđa. Međusobno su povezani, pri čemu svaki mišić omogućuje da se ispravimo i podižemo razne terete, što je prijeko potrebno za nas u životu. Na prednjoj strani trupa nalaze se mišići koji nam omogućuju naginjanje i vrlo su važni za očuvanje pravilnog držanja tijela, kao i svih mišića koji imaju vezu s leđima. Treća grupa mišića, u koju spadaju veliki i mali slabinski mišići, odgovaraju za pokretanje nogu. Oni se pružaju od prednjeg dijela slabinskih kralježaka, presijecaju zdjelično bedreni zglob i završavaju na butnoj kosti. Izvana su svi mišići prekriveni posebnim vlaknastim tkivom pod nazivom fascija. Tetive su čvrsti svežnjevi vlakana koje povezuju kostur da se ne raspadne na dijelove. A svaki kralježak spaja se s tetivama čija čvrstoća i elastičnost dopušta određeni raspon kretanja. I to nema veze sa starošću. Nemojte vjerovati kad dođete liječniku, a imate nekakve godine, da je to vezano isključivo za vaše godine. Evo, ima veze za raspon kretanja i ovisnost o čvrstoći, elastičnosti i naravno spazmu određene grupacije mišića. Na taj način bol u leđima može biti uvjetovana bilo kojim poremećajima, kako u samom muskuloskeletnom sustavu, tako i u drugim sustavima organizma. Poznato je da se na bol u leđima žali oko 80% ljudi bez obzira u kom dijelu svijeta. Jedino što je manje, to je na prostoru Indije, zbog načina života. Poznato je da se na bol u leđima, dakle, žali prevelika količina ljudi. I po broju bolničkih evidencija, bol u leđima je na drugom mjestu odmah nakon prehlade. Iako bol u leđima najčešće svjedoči o poremećajima kralježnice, ona može biti posljedica urinarnih, probavnih, kardiovaskularnih ili kancerogenih bolesti. Poremećaj ravnoteže zbog trudnoće također može izazvati bol. Ta bol se najčešće pojavljuje u donjim dijelovima leđa ili kralježnice. Ona može biti refleksija boli koja potječe iz trbuha ili boka, te svjedoči po život opasnim bolestima kao što su akutni pankreatitis ili aneurizma trbušne aorte. Lokalizacija, razvoj boli, reakcija čovjeka na pokret ili mirovanje mogu pomoći u određivanju bolesti koja izaziva bol. Ta bol može biti akutna, kronična, neprekidna, povremena, lokalizirana ili ona koja se širi duž leđa ili k nogama. Obično se bol pojačava prilikom kretanja, hodanje, naginjanje i podizanje tereta. U stanju mirovanja može prestati, a može se i zadržati. To su sve važne stvari koje ili na koje vam hoću upozoriti i reći da bi razumjeli svoje stanje i da bi znali potražiti ili sami ili tuđu pomoć. Svaki čovjek se rađa sa 33 kralješka, od kojih se 9 nalazi u korijenu leđa, koji vremenom srastaju. 5 kralježaka koji se nalaze ispod pojasa srastaju u široku trokutnu kost koja se naziva sakrum. Na tom mjestu gdje se ona povezuje sa zdjeličnim kostima nalazi se zdjelični zglob.
Još 4 tanke kosti, također srasle, stvaraju manju repnu izraslinu pod nazivom trtična kost, kojom se i završava cijela kralježnica. Sakrum i trtična kost, iako predstavljaju dijelove leđa, nisu sastavni iz kralježaka, već iz kompletnih kostiju. Na taj način, kralježnica se sastoji od ili iz 24 kralježaka, koji svaki ima cilindrični oblik prosječne visine oko 2,5 cm. Gornji dio kralježnice se sastoji iz 7 kralježaka koji započinju u korijenu lubanje i nazivaju se vratni kralježci ili cervikalni. 12 kralježaka u prstnom košu nazivaju se prsnim ili torakalnim, a kralježci u donjem dijelu leđa nazivaju se slabinski ili lumbalni. Sakralni kralješci se nalaze između kukova i protežu se do kraja leđne moždine. U medicini se kralješci označavaju slovima u kombinaciji s brojevima. Slovo označava odsjek leđa gdje se nalazi određeni kralježak, a broj predstavlja redni broj u danom odsjeku ili presjeku. Slovo C označava vratni dio kralježnice, T prsni i L slabinski. U skladu s tim, C7 se odnosi na 7. vratni kralježak, a T4 na 4. prsni kralježak itd. Ipak je red da i vi vidite ono što vam piše u nalazima, da bi u datom trenutku, kada želite vidjeti ili čuti ili pročitati, bar nešto od toga razumjeli. Postavljeni jedan iznad drugog, kralješci stvaraju šuplju cijev. To je taj famozni spinalni kanal. Usmjereni ka nazad, 13. produžeci, trnasti produžeci kralježaka se djelomice međusobno prekrivaju, stvarajući dodatnu zaštitu spinalnog kanala unutar kojeg je smještena leđna moždina. Između svakog para kralježaka nalaze se ravne međukralježne pločice, diskovi okruglog oblika, debljine otprilike 2 cm, koji se sastoje od fibroznog prstena sačinjenog iz posebno čvrste bjelančevine, kolagena, unutar kojega se nalazi hladatinasta jezgra ili nukleus, koja se uglavnom sastoji od vode. Često se diskovi opisuju kao hladetinasti međuslojevi između kralježaka koji su zatvoreni u čvrsti omotač. Ne uzimajući u obzir njihovu vezivnu funkciju, oni međusobno učvršćuju kralješke. Diskovi rade kao gipki umetak, amortizirajući kralježnicu i štiteći je od trauma i udaraca. 23 međukralježna diska čine otprilike 1/3 visine kralježnice. Noći oni upijaju vlagu i čovjek dobiva na visini, a tijekom dana gube tekućinu i skupljaju se, pa se visina čovjeka smanjuje za 1-2 cm. Paralelno s diskovima koji omogućuju mekano međusobno prijanjanje kralježaka, tome služe i dvostruke izrasline s bočnih strana kralježaka. Izrastajući iz stražnje površine svakog kralješka, one ih obuhvaćaju iz bočnih strana, a njihove vertikalne izrasline međusobno spajaju kralješke. One su slične šarkama koje služe za regulaciju pokretljivosti kralježaka. U unutrašnjosti zglobova nalazi se unutar zglobna tekućina koja prehranjuje i podmazuje površine zglobova koje se trljaju, omogućujući im lagano kretanje bez trenja. Osim toga, vezivnu funkciju ima i meko tkivo, živci, mišići, ligamenti i hrskavice. Kralješnica služi kao oslona za tijelo i za zaštitu leđne moždine, koja je produžetak mozga. Ona se proteže od prvog vratnog kralješka do prvog kralješka slabinskog dijela. Kada nagnemo glavu naprijed, leđna moždina se pomiče unutar spinalnog kanala. Leđna moždina prenosi živčane impulse od mozga k
ka drugim dijelovima tijela i obrnuto, usmjerava informaciju od svih dijelova tijela u mozak. Od leđne moždine se bočno granaju živci moždine i to 31 par. Pomoću živaca koji izviru iz spinalnog kanala kroz posebne otvore, svaki odsjek leđa je u izvjesnom smislu povezan s određenim dijelom tijela. Vratni dio s rukama, prsni dio s trupom, a slabinski s nogama i organima male karlice. Najčešće bol napada donji dio leđa zato što se slabinski kralješci podvrgavaju većem stupnju skupljanja i naprezanja nego ostali. Kada čovjek stoji i ništa radi, oni moraju na sebi nositi prosječno 45 do 50 kg težine, dok se u sjedećem položaju to opterećenje smanjuje za pola. Prilikom fizičke aktivnosti pritisak na taj dio leđa značajno raste. S obzirom da je donji dio leđa neprekidno podvrgnut takvim naprezanjima, diskovi koji se tamo nalaze brže se troše i lakše ispadaju, a mišići pucaju češće nego u nekom drugom dijelu tijela. Naprimjer, prsni kralješci su čvršće pričvršćeni, imaju malo područje pokretljivosti i zato su od svih najmanje izvrgnuti ozljeđivanju. Bol u leđima može pogoditi bilo koga, bez obzira na tjelesnu konstrukciju, način života i zdravstveno stanje. Međutim, najčešće je osjećaju oni koji vode pasivan način života i pate od viška kilograma, kao i oni čiji je posao vezan upravo za naprezanje leđa. To može biti težak fizički rad koji zahtjeva dugotrajno prebivanje u nepokretnom položaju, česta saginjanja ili okretanja glave i trupa, energične pokrete i podizanje tereta, stalno ponavljanje jednih te istih pokreta, kao što je primjerice rad na pokretnoj traci, kao i posao vezan za vibracije ili recimo peglanje, kotkoće, ženski posao, naravno danas je to i muški posao itd. Što se tiče suvišne težine, svi liječnici su suglasni u jednom. Pretili ljudi češće pate od bola u leđima, s obzirom da veliki trbuh potiskuje točku oslonca naprijed, tjerajući trbušne mišiće na intenzivniji rad, a da bi leđa ostala u ravnom položaju, potrebna je ogromna količina energije. Zbog toga veliki teret pada na kralješnicu i diskove. Isto se događa i kod trudnica, ali kod njih je to povezano s posebnim hormonom relaksinom koji se proizvodi tijekom trudnoće. On ima zadatak opustiti zdjelične tetive kako bi se olakšao predstojeći porod, ali istovremeno opušta i ligamente kralježaka u slabinskom dijelu kralježnice, čineći ih osjetljivim. Još jedan od mogućih uzroka boli u leđima kod žena mogu biti veće grudi. Isto kao i veliki trbuh, pretjerano velike grudi pomeću težište tijela, što dovodi do dodatnog naprezanja mišića donjeg dijela leđa. Pritom, neke žene koje smatraju da imaju velike grudi i nastoje ih vizualno smanjiti, pomiču ramena naprijed i zaobljuju leđa, zbog čega dolazi do dodatnih naprezanja vratnih mišića i jačih bolova u slabinama. Kao što je rečeno, bol u leđima je često teško dijagnosticirati, a zbog toga se javljaju i problemi u liječenju. Međutim, većina osoba s akutnom boli u leđima, to jest onom iznenadnom, same od sebe ozdravljuju. Prema podacima medicinske statistike, 70% oboljelih osjeća olakšanje tijekom 2 do 3 tjedna, a 80% tijekom 4 mjeseca. Osobe koje posjete liječnika ozdravljuju mnogo brže, a samo 10% i dalje osjeća bol još 2 mjeseca nakon jakog napada.
uzroci tih famoznih boli u leđima mogu biti? Jedan od njih je naravno mehanički. Ako su uzroci boli vezani za poremećaj mehanike leđa, oni se nazivaju mehanički. U njih spadaju pucanje i rastezanje tetiva, napregnutost i mišićni grčevi, problemi s međukralješkim diskovima, kao i istrošenost kiva diskova ili izdanaka kralježnih lukova. Prema znanstvenim podacima, 80% svih slučajeva boli u leđima objašnjava se jednim od ova tri razloga: istegnuti mišić i ligament leđa, kila ili hernija na disku i deformacija zgloba. Rastegnuća i pucanja. Vrlo veliko opterećenje na mišiće i tetive može izazvati njihovo rastezanje, ponekad praćeno pucanjem manje količine vlakana ili, drugim riječima, pucanjem ligamenta. U pravilu, javljaju se iznenada i povezani su s pretjeranom fizičkom aktivnosti poput izvedbe neuobičajene i naporne sportske vježbe. Često se javljaju kod sportaša, kod ozljeda na poslu, padova i drugih, naravno, nesretnih slučajeva. Međutim, rastezanja i pucanja mogu nastati i zbog nespretnih i nezgodnih pokreta, kao i prilikom prinudnog neudobnog položaja. Grčevi. Mišićni grč je spontano bolno stezanje mišića, kojega se je dosta teško osloboditi. Grč može napasti bilo koji leđni mišić. Grč je obično povratna reakcija mišića koji pokušavaju zaštititi ozlijeđeni dio tijela. Stoga, rastegnuća, pucanja i druge traume leđa, uključujući i ozljedu diska i kralježnih lukova, često dovode do mišićnih grčeva. Događa se i to da se prilikom prijeloma kralješka, zbog nesretnog slučaja ili kod nekih bolesti, mišići naglo skupljaju oko ozlijeđenog kralješka kako bi ga zaštitili. I tako skupljanje ili takvo skupljanje može izazvati bol. U pojavi grčeva ogromnu ulogu igra napetost, koja doprinosi sužavanju krvnih žila koje opskrbljuju mišiće i naravno živce krvlju, a ponekad ramena i vrat. Prestanak priljeva krvi, a zajedno s njom i kisika, tjera mišiće na bolno skupljanje. Prevladavanje ovog stanja može biti dosta teško, jer bolovi izazivaju strah i nemir, zbog čega se krvne žile skupljaju još više. Ova pojava je dobila naziv sindrom napregnutih mišića. E sada, pošto je već 9:30, otvorit ćemo telefone i dok nas netko ne nazove, ja ću nastaviti priču o leđima i bolovima u leđima, odnosno poremećajima u intervertebralnom disku. Što to uopće znači? I naravno, da probamo razjasniti, da vam bude što jasnije ono što vam se dešava. Čak i razmišljam da detekciju danas koju ćemo voditi, odnosno raditi za sve one koji će nazvati, da je vodimo isključivo tako, odnosno da svakome koji zove probamo pronaći razlog u kralješnici, što znači da nećemo ići općenito kao do sada, nego vi pitate, odnosno predstavite se, a ja ću pokušati naći koji dio je problematičan, što to znači i naravno sa kojim dijelovima tijela je vezano. Dakle, telefoni su otvoreni, broj telefona je 060-562-562. Kažete ime, datum rođenja, rečete odakle ste i možemo krenuti sa detekcijom stanja vaše kralješnice od glave do trtične kosti, ali naravno tu su i zglobovi i koljena, nožni zglobovi, tu su tabani, dakle sve to skupa ima vezu jer je povezano kako sa krvlju, ali naravno i sa našim živčeljem. Dok nam se netko ne javi, evo ja ću upisati ovaj brojček prvi koji će
netko dobiti. Da, spomenuli smo poremećaje u intervertebralnom disku. Još jednom, 060-562-562 je broj telefona na koji nas možete nazvati u ovom trenutku. Čak i oni koji su prije zvali mogu danas zvati zbog detekcije isključivo stanja naše kralježnice, odnosno iskrivljenosti kralježnice, koja također energetski, funkcionalno, živčano odgovara na određene vibracije koje ćemo pokušati razumjeti i protumačiti. U temelju bolesti međukralježničkog diska leži proces poznat u medicini kao degeneracija diskova i najčešće je direktno povezan s dobi pacijenta. E, pošto imamo nekoga, dobar dan. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Recite nam svoje ime, molim vas. 1934. 11. 19. Ana. Odakle zovete Ana? Okolica Križevca. Dobro, Ančica, evo ga, da ne trošite impulse. Dobro, spustili ste, odnosno netko vam je vjerojatno spustio, da mi vidimo za našu Anu koja je rođena 34. Što mi možemo reći vezano za njenu kralješnicu? Da, radi se. Imamo još nekoga, evo ga, pa ćemo ga upisati i onda ćemo... Halo? Dobar dan? Halo? Evo, tu sam. Ajmo, dajte me ime, broj telefona i možete spustiti. Prvo ću nešto reći gospođi Ani, a onda vama. Halo? Pa... Halo, da se čujemo. Izvolite, da, čujemo se. E, ovdje je Ivan. Ivan, datum rođenja Ivane. 1.12.62. Odakle zovete? Iz Tkaleca, Gornji Tkalec. Tkalec, može Ivane, evo spustite slušalicu, znači ja ću prvo nešto reći gospođi Ani iz 30, koja je rođena 19.11.34. I onda Ivanu iz Tkalca. Tkalec, evo da upišem do kraja, 1.12.62. Samo tu sam pogrešio kod bake Ane, sam stavio 11.19. kak je ona rekla. Ok, dakle, ovako ćemo. Prva stvar koja je jako važna za gospođu Anu, to je, evo, probat ćemo čak i uključiti naše emocionalno stanje vezano uz poziciju naših kralježaka u našoj kralježnici, odnosno, rekli smo danas, u našim leđima. Što znači, ovo što se događa kod gospođe Ane u vratu jest jedna vrst odbijanje da se vidi između ostaloga druga strana problema. Što znači, godine nisu toliko bitne da bi čovjek morao biti i tvrdoglaviji nego što jest, ali i zbog toga nefleksibilan, teško prilagodljiv na sve ono što, recimo, obitelj, kukućani itd. hoće. Pa ćemo spomenuti, znači, radi se o trećem, četvrtom i petom vratnom kralješku kod gospođe Ane, pa ću spomenuti samo malo treći, radi se znači o vanjskom uhu, kosti lica i živac trigeminus. Jedna vrst neuralgije, ta upala živca stvara jednu veliku nelagodu u glavi, ali naravno u vratu, i zato jest gospođa takva kakva jest. Jer upravo smetnje koje nas dugo vremena maltretiraju i muče, često puta su pokazatelji stanja kakvo je u nama, što znači da promijeni čak i naš osobni, ne karakter, nego ponašanje, nezadovoljstvo i što šta drugo. Uz taj, rekli smo, treći, spomenut ću i četvrti vratni kralježak, radi se znači o nosu, koji također ima određene smetnje, ali usta također,
Da vidimo, jasno, tu je i gubitak sluha i da vidimo još nešto, tako je. Vratne žlijezde zna biti bolno grlo, ali i same glasnice kao da se osuše i nema dovoljno vlage. To je sve vezano za taj treći, četvrti i peti vratni kralježak. Znači, sastavljanjem vratnog dijela kralježnice u bolju anatomsku poziciju, gospođa Ana će biti, bez obzira na godine, drugčija, bolja sebi, ali naravno svima oko sebe. Pa, naravno, gospođo Ana, evo ga, predstoji vam ili dolazak k meni, ili ćete i dalje trpjeti to što trpite. Sljedeći nam je gospodin Ivan iz Tkalca, 1.12.62. Gospođi Ani smo radili onaj gornji dio, sada vidimo IVK. Ajde, spomenut ćemo, znači krenut ćemo od ramena. Da vidimo, znači ovo što se javlja u ramenima kao karta emocionalne boli ili signala predstavlja sposobnost da naše iskustvo unesemo u život s radošću, što znači da gospodin Ivo to ne čini i sam sebi na takav način otežava život. Pa ćemo se pozabaviti sa, spomenuli smo T kralješke, C, T i L. Dakle, T su torakalni ili prsni kralješci. Radi se o prvom, drugom prsnom kralješku koji ili zbog kojih gospodin Ivo ima smetnje u podlaktici, uključujući i šake, ručne zglobove i prste, ali samo malo, tu je jednjak i dušnik. Po svemu sudeći, ne znam i ne tiče me se koliko puši, ali se radi između ostaloga o početku astme, ako to već samo malo da vidim. Tako je, poteškoće pri disanju, znači ipak je astma već prisutna, kratkoća daha, bol u gornjem dijelu ruku i šakama. Sa ovim drugim prsnim kralješkom, pardon, uključuju se i srčeko gospodina Ivana, znači zbog tu je teže disanje, spomenuli smo, ali i aritmija srca. A onaj dio koji je vezan za spomen astme, radi se znači o trećem prsnom kralješku gdje su zablokirana u komunikaciji pluća, bronhi, porebrica, prsa, grudi. Dakle, to što sam rekao, zablokirani, više ćete razumjeti kroz priču iz naših emisija o bolima u leđima. Dakle, gospodin Ivo, i vama ima pomoći, što znači sa korekcijom prsnog, ali naravno i vratnog dijela kralježnice, situacija će biti puno drugačija i bolja. S tim da to ne znači da ćete odmah astmu riješiti, no situacija u tom respiratornom traktu će biti puno, puno drugčija i ugodnija. Dobro jutro. Halo? Halo? Dobro jutro. Dobro jutro. Recite mi ime. Margareta. Margareta. Kaj ste tak predahnuli, gospod Margareta? 29.6.41. Ja vas nešto pitam, a vi niste spremni razgovarati, Margareta. Ha? 29.6. Jesam vas razumio, ali ok, da ne dužimo. Samo mi recite odakle zovete. Halo? Molim. Odakle zovete, gospođo Margareta? Iz Kučara. No, je li to tak teško bilo kaj reći kad vas neko pita? Ok. Spustite slušalicu telefona ili netko ko je uz vas će to spustiti, odnosno već i je, pa ja ne znam koliko će gospođa Margareta razumjeti, no vjerojatno je netko blizu pa će on protumačiti sve što ću reći. Evo, odmah ćemo primiti i sljedećeg. Halo, dobar dan. A bravo, konačno pravi glas. Reci, Ana. Ana.
14.8.51. Donja Rijeka. Bravo, Ano, gotovo da smo generacija. I da, hvala lijepo. Molim. Bog. I ovo su kućari, samo da upišem. Tako, pa ćemo krenuti najprije od gospođe Margarete. Nećemo previše dužiti, da vidimo. Kukovi, zdjelica, općenito. Znači, slika onoga što sam spomenuo vezano uz kukove i gospođu Margaretu rođenu 29.6.41. što je stalno ponavljala, jeste uopće jedna vrst straha od bilo kakvog kretanja. Čak, evo ga, vidjeli ste strah od govora, strah od razmišljanja, strah od bilo čega. Kukovi su ti koji su najveći dijelovi i naravno predstavljaju upravo ovo o čemu govorimo, bilo kako kretanje prema naprijed. Što znači, dajte mi mira, tu sam, ovakva sam i ne želim apsolutno ništa čuti ni od koga. Nažalost, stanje nije tako jednostavno u životu i naravno da bi svakako trebalo nešto promijeniti. Vezano od tog dijela zdjelice, moram spomenuti lumbalni peti kralježak i lumbalni četvrti samo malo sa sakrumom, evo ga, i trdicom. To je kompletan dio zdjelice. Pa gospođa Margareta ima i lumbago, ali i teže i češće mokrenje, naravno uz boli u leđima o kojima smo pričali, slabu, jako slabu cirkulaciju jer nije spremna na pokrete u nogama, zglobovi su otečeni, slabi zglobovi i svodovi nogu, noge su hladne i naravno velika slabost u nogama, no nažalost javljaju se i grčevi. Dakle, podkoljenica, nožni zglobovi, stopala. Pa to je sasvim, sasvim dovoljno za ovaj dio koji sam spomenuo. Naravno, vrijedi za ukućane, ako želite bilo što da se dogodi ili da se stanje gospođi Margareti promijeni, imate moj broj 099-235-8600, možete nazvati i dovesti gospođu Margaretu da vidimo što, kako i na koji način srediti te kukove i zdjelicu da bi onda sve ostalo bilo u boljoj funkcionalnosti. Jer kukovi po tradicionalnoj indijskoj, ajurvedskoj medicini kao i tibetanskoj jeste poput našeg temelja kuće. Dakle, ako se temelj kuće poremeti, automatski remeti se apsolutno sve. Zidovi kuće, krovište kuće i tako dalje. Ne možemo krovište sređivati, pa ćemo krovištem riješiti i temelje. Gospođo Margareta, znači, eto, netko će vas dovesti, samo malo. Imamo iza toga Ano, ali imamo još jedan poziv, pa ćemo ga pribilježiti. Dobar dan. Halo. Halo. Recite mi ime, molim vas. Slobodan. Slobodan, datum rođenja Slobodane? 1957. 1957. A datuma se ne možete sjetiti? Polako. Halo. Halo, polako. Datum nam treba rođenja. 20.10. Kak? 20? 10. Aha, 20.10. Da. 57. Zovete odakle, Slobodane? Iz Vojakovca. Vojakovac. Evo ga, pri čega ćete? Prvo moramo odraditi gospođu Anu, pa ćemo onda vas. Vraćamo se sada na gospođu Anu iz Gornje Rijeke, 14.8.51. Da vidimo, evo moram nešto reći o koljenima gospođe Ane, vezano za to naše emocionalno iskustvo. Znači, bila je vesela, iz toga se može puno toga razumjeti, ali što se koljena tiče, moram reći nešto što je vezano baš za emocionalno stanje, a to je tvrdoglavost ili tvrdoglavi ponos i ego. Ali dobro, to ponekad nije loše. Samo da vidim zbog toga dijela kad stvari idu
kad su u koljenima, da vidim, da vidim, da vidim. Evo ga. Svakako moramo uz ovo što jeste, moram još nešto dodati za gospođu Anu. Dakle, prvi lumbalni, drugi lumbalni, ali tu je i 12. prsni, znači povremena napuhnutost. Da vidim, pa se onda javi zatvor, tu je znači debelo crijevo i područje prepona sa nekakvim smetnjama u lumbalnom dijelu kralježnice. Da vidim, blagi problem s mjehurom, ali naravno ono što je jako važno, to je ta bol u koljenu, odnosno mogu spomenuti jedno i drugo, oba koljena su u igri upravo zbog lumbalnog trećeg. Znači, ovaj lumbalni dio kralježnice kod naše Ančice nije kako treba i taj dio bi svakako trebalo riješiti. Ane, ako budete bilo što htjeli promijeniti, naravno, naš broj je 099-235-8600, pa ćete zvrcnuti i onda ćemo mi, naravno, pokušati stvari riješiti na način kako to izgleda u našoj ordinaciji, što znači na prirodan način. Nema lijekova, nema kirurgije, isključivo prirodno, manualno, manipulacijom, masažom, ako treba, i akupunktura je dio prirodne medicine, da se aktiviraju ti centri koji mogu napraviti određene promjene. Slobodan Vojakovac, 20.10.57. Znači ovako, za problem je, evo ga, vezan uz kralježnicu i to uz srednji dio, to je taj prsni. Pa se gospodin Slobodan, doslovce da kažem onako u prenesenom smislu, zadržava u prošlosti, ali i ljude kao što je bila situacija u našoj komunikaciji, obično reagira, skinite mi se s grbače. Dakle, ja ga maltretiram, pokušavam dobiti njegov datum rođenja, a on nije u ovom trenutku spreman na takvu misao i jednostavno mu svi skupa na neki način dojađivamo ili dojađujemo ili kako god hoćemo taj pojam reći. Dakle, radi se o srednjem dijelu kralježnice gdje se osjeća zbog nečega, našli smo još nešto, taj emocionalni problem, a to je osjećaj krivice. Osjećaj krivice koji onda gospodina Slobodana zadržava u prošlosti. Pa je sa tim povezano ovako. Žučni mjehur, znači torakalni četvrti, torakalni peti, ali tu je i želudac, torakalni šesti. Znači, problemi sa mjehurom, ali ne mokračnim, nego žučni mjehur. To je razlika, jer se radi i o jetri, smanjenoj funkcionalnosti jetre, tlak nije kako treba, radi se o anemiji, slabija cirkulacija i predznak je artritis. Kroz ovu priču o bolovima u leđima reći ćemo i govoriti što je artritis, pa gospod Slobodan, ako budete slušali, saznaćete puno više o ovome o čemu smo rekli. A što se tiče vaših smetnji, mi lako možemo, odnosno možemo promijeniti vaše stanje. Jer često puta ljudi kad dođu k nama misle namjestit će mi kosti i nikad više neću imati smetnji. To ne ide tako jer mi ne živimo vaš život. Dobar dan, dobar dan. Poštovanje, dobar dan. Izvolite. Ovdje je Marija. Marija, datum rođenja 1.11.1946. godine, Križevci. Bravo, hvala. Marija, evo to je ko naučeno na pamet, ali naravno to je životno iskustvo, šala. Tako je, hvala. Gospođo Marija, tako je, možete spustiti, evo ga, Križevci. Život nije jednosmjerna cesta i moramo se pozabaviti sa njim na takav način. Da vidim, da vidim, da vidim što nam to gospođa Marija hoće reći.
Ja bih spomenuo ručni zglob i samo malo i lakat. Znači, ovo što je vezano za ručni zglob označava kretanje i lakoću. Čuli ste glas. Dakle, blaga blokada u metakarpalnom prostoru, znači između zgloba i kostiju. Tu su kanali, tu ima dosta koščica koje ćemo također kroz emisiju Bolovi u leđima spominjati, ali znači radi se o tom metakarpalnom prostoru koji je energetski zablokiran, ali zablokiran je zbog lakta i zbog vrata. Da vidimo, lakat predstavlja promjenu pravca, odnosno prihvaćanje novog iskustva. Često puta u nekakvim godinama čovjek ili ljudi nisu spremni na nešto novo. Kako idemo dalje, ova globalizacija pokazuje i na puno mlađa pokoljenja, što baš i nije dobro. Pa da vidimo, dakle, sedmi vratni kralježak, što se tiče gospođe Marije, prvi prsni, drugi prsni. Znači, da vidimo, blaga smetnja, ajmo tako reći, sa štitnjačom, ali burza u ramenima, evo ga, lakat obavezno, ali tu je i podlaktica, uključujući i šake. Ručni zglobovi i prsti, no, samo malo, i po ovom je signal u jednjaku i dušniku. Dakle, i naša Marija ima poteškoća pri disanju, kraćeg je daha i spomenuli smo bol, gornjem dijelu ruku i šake. Gospođo Marija, to su stvari koje se lako daju promijeniti, odnosno sa namještanjem vratnog, odnosno i početka prsnog dijela kralježnice, signali koje sam spomenuo će se ublažiti i kroz neko vrijeme nestati. Imamo poziv sljedeći. Dobar dan. Halo. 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 Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ime vaše? Stjepan. Stjepan. Recite nam datum rođenja, Stjepane. 5.10.52. 52. Ma bravo, evo, blizu smo, malo nas. Zovete odakle, Stjepane? Okolica, Križevac. Dobro, Križevci. Dakle, blizu smo, gotovo da smo generacija. Stjepane, da ne trošite impulse, možete spustiti slušalicu, a ja ću pokušati naći o čemu se radi. Evo ga ovako. Dakle, Stjepana možemo odmah povezati sa donjim dijelom leđa intenzivno i upravo ako spominjemo taj emocionalni dio, donji dijelovi leđa nam pokazuju jednostavno taj emocionalni ili tu emocionalnu stranu koja je sakrivena u nama, a to je strah od neimaštine, odnosno nedostatak materijalne podrške. Tu se radi, znači, o lumbalnom drugom, trećem i četvrtom kralješku. Ovaj lumbalni drugi je povezan između ostaloga sa nadkoljenicama i trbuhom, donji dio trbuha. Da vidim, tako da gospodin Stjepan ima i blage grčeve, teže diše i naravno, evo, našli smo nekakve proširene vene. E sada, dakle, sa trećim lumbalnim kralješkom je povezan pravi mjehur kojeg sam malo prije spomenuo, pa sam se tek kasnije nadovezao da je to žučni mjehur bio, a kod gospodina Stjepana se radi o običnom našem mokračnom mjehuru. Od tuda čak ima signal i u koljena. To mi se baš i ne sviđa. Dakle, radi se i o prostati, evo ga, imamo bolje informacije, mišići donjeg dijela leđa i cijeli bedreni živac. Što znači da se radi o išijasu,
kako narod kaže, dakle radi se o blokadi živca ischiaticusa koji ide iz glutealnog dijela kroz stražnji dio noge skroz do pete prstiju i tako dalje. Vezano uz taj mjehur, znači teže, bolno, ne jako, ali je bolno, odnosno stalno je prisutna nekakva nelagoda, bol i češće mokrenje. Što znači, degeneracija i devijacija ovog dijela tijela što je vezano sa mjehurom, što sam spominjao, nije uzrok u nekakvim velikim devijacijama ili degeneracijama samog mjehura, nego kroz slušanje naše emisije i priča boli u leđima, razumjet ćete, radi se o živcima koji je u određenom prostoru zablokiran. Taj živac prenosi informaciju do našeg centralnog kompjutora ali i do naše glave, koja mora sortirati probleme i naravno preko sortiranja tih problema slati svoje dečke za obranu ili i djevojke, bez obzira kako, jel, taj naš imunološki program koji nam mora olakšati stanje. Ali spomenuli smo danas da se radi i o mehaničkim problemima, dakle ako je mehanički problem ovakve prirode kao što je kod gospodina Stjepana, onda i unutarnji organi koji su povezani preko živaca sa određenom devijacijom u našim leđima postaju prvo funkcionalni problem, odnosno najprije energetski, pardon, pa onda funkcionalni i iza toga patološki, odnosno sam organ ili dio tog tijela počinje degenerirati i razboljevati se. Zato jer centrala nema komunikaciju, što znači negdje je zablokiran prijenos tih informacija i naša obrana se ne može uključiti u našu obranu. Štefek ili Stjepane, također vam preporučam naš centar, odnosno ordinaciju za kiropraktiku Dr. Kušec, koja je u Križevcima i možete nas pozvati na 099-235-8600. Rado ćemo te stvari staviti u bolju poziciju, osjećat ćete se drukčije, bolje, ugodnije. I kažem, kao što sam malo prije rekao da se nadovežem, to kad ljudi pitaju, oprostite, je li to sad trajno? Naravno, ne možemo očekivati, odemo do liječnika, dobijemo pomoć i sada više nikad vezano uz taj problem nećemo se razboljeti. Nažalost, život je isključivo u našim rukama. Imamo još nekoga. Halo? Dobar dan. Dobar dan, evo, još vas i to je to. Marica, 23.47. Sevnica. Sevnica? Da. Sevnica je preko granice, Slovenija? Nije. A ne, ja kad sam putovao nekad za Ljubljanu, znam da je prvo mjesto kad sam išao vlakom bila Sevnica, pa onda Bregana i tak dalje. Dobro, Sevnica. Dobro, gospođo Marice, gdje dođe ta Sevnica, oprostite? Halo, gdje dođe ta Sevnica? Blizu kojeg mjesta? Blizu okolice Miholjčka. A, dobro, znači Miholjčka, evo, Miholjčka, Sevnica, da ne bi ljudi mislili da ste iz, evo, zovete nas iz Slovenije. Marice, možete spustiti slušalicu, a ja ću pokušati naći ono što vam mogu reći. Da vidimo. Znači, svakako vratni dio kralježnice, to je između ostaloga kad pokušavamo oblikovati emocionalno stanje u iskustvo, da vidimo, znači, nedostatak emotivne podrške, bar se vi tako osjećate, odnosno osjećanje nevoljenosti, kao da ste uskraćeni za ljubav. Pa da vidimo taj vratni dio, peti, šesti, sedmi vratni, da, ukočen je vrat, bol u gornjem dijelu ruke, ali i jedna čudna bol u grlu, odnosno ljudi u narodu kažu gušobolja. Problem je znači u mišićima vrata, ali u mišićima ramena,
Tu su također glasnice, vratne žlijezde. Tako je. Dakle, ove probleme koje sam spomenuo, gospođo Marica, vezane su isključivo za devijaciju vaših vratnih kralježaka i problema u vratnom dijelu. Također, od tuda nam, odnosno vama, i dolaze takve misli, jer kad organizam nije u anatomskoj ravnoteži, živčiki do naše glave u kojoj se stvaraju misli radi određene nelagode, nepogode, pa sam spomenuo da imate, pa to je jedna vrst problema, nedostatak emotivne podrške, to vi mislite, znači da nemate dovoljno emotivnu podršku od svojih ukućana ili već od onih koji bi vam to trebali dati. Problem je isključivo, dakle, i to stanje uz taj vratni dio kralježnice koji se lako da namjestiti i stanje koje vas muči i doslovce maltretira može se promijeniti. 10 sati je prošlo, nažalost, mi smo svoju emisiju priveli kraju. Svi koji hoće također nešto pitati o svom stanju kao što su pitali danas, a ja sam to spomenuo, i sutrašnja je detekcija bit će isključivo vezana po ovoj emisiji uz kralježnicu, znači između 1 i 2 sata, između 13 i 14 na moj broj 099-235-8600 možete zvati na ovakav način, ne drugčiji, nema rasprava, ne znam koliko. Vi mi kažete ime, datum rođenja, ja probam naći problem i kažem vam ga, a poslije toga, odnosno neko drugo vrijeme kad ne radim, onda možemo raspravljati o čemu god hoćete na isti broj telefona. Dakle, sutra od 13 do 14 na 099-235-8600 odgovarat ću na telefonska pitanja kao i danas. A svi ostali čekajmo idući četvrtak. Do slušanja.